Kada ti život da limun, dodaj šećera i napravi limunadu. Voli reći Tadeo Pačak, naš proslavljeni ultramaratonec. U njegovih 55 godina skupilo se mnogo priča, i gorkih i slatkih. Valjalo se od djetinjstva nositi s teškim invaliditetom, a u kriznim adolescentskim godinama učinilo mu se da je droga najbolji način zaborava svega lošega u životu. Bio sam 4-5 godina na lakim drogama, onda sam zadnjih 6 godina na heroinu završio. Dva puta sam u kronici bio, crnoj. Bilo mi sve teže i teže. Par puta sam bio u dr. Mladen Stojanović bolnici. Zadnji put su me istjerali zbog fiksanja i predoziranja. Tu zadnju godinu dana sam gluvario i bilo mi, mislio sam da li da si oduzmem život, da si skuvan zlatni šut i tako. I u jednom trenutku, to nije bila molitva, niti sam išao u crkvu ni ništa, nego krik iz očaja, Bože pomozi mi, i dole sam legao. U svojoj glavi sam čuo ovaj, 20 sekundi to trajalo. Ne boj se, to što sam čuo, ne boj se, ja ću biti s tobom. I to je trajalo 15-20 sekundi. Između straha i blaženstva. Od tada je prošlo više od 30 godina i nikada više nije posegnuo za drogom. Danas mu je, kaže, najdraža droga trčanje. Svaki dan istrči 20 kilometara. Počinjem trčati, kad počeo rat, u osnovnoj i srednjoj školi nikad nisam trčao fizički tjelovježbu, jer sam bio iskompleksiran. Ja mogu, svi mogu, ali ja ne mogu. Razumijete? Rat je došao, živio sam na samu korzu grada, Broda, samo nas Sava dijelila od bunkera, od četnika. I ako sam morao ići u robnu kuću kupiti mlijeko i kruh, morao sam kroz kriše metaka i granata proći. Kao sudionik Domovinskog rata istrčao je stotine maratona, neke i kroz okupirana područja. Police i zidovi njegova doma puni su sportskih i vojnih odličija. 95. godine sam 25. na 26. trčao 200 km komadu za 26,5 sati. Zagreb od prije Bljeska kroz okupirane Okučane, gdje su me četnici htjeli ubiti, to ću vam i pokazati sad na televiziji. Gdje me opet cijeli moj broj, cijela županija, 150.000 ljudi dočekalo. Ulicama i bilo na trgu 100.000 ljudi. Na jednom je maratonu sreo i suprugu Moniku. Kad sam imala 14 godina, znači 94. godine, on je krenuo trčat i ja sam to cijeli dan slušala na radiju kako trči i odlučila sam da ga dočekam. I priključila sam mu se zadnjih 5 km i zajedno smo utrčali u centar i tako dva put godišnje kad god imao trke, ja bi ga dočekivala 5 km pred ciljem i zajedno bi utrčali u cilj. Zajednička ljubav prema trčanju ponovno ih je spojila nekoliko godina kasnije. 98. pred ljeto u 5. mjestu smo odlučili da ćemo trenirati, ali je on trčao do Vukovara, pa sam htjela zadnju dionicu cijelu tu istrčati s njime, ali to je bilo 25 km bez treninga, to nikako nisam mogla i tako smo prohodali kad sam imala 18 godina. Dvije godine smo hodali i 2000. 30.5. smo se vjenčali na trci Zagreb-Čazma. Danas imaju veliku obitelj, 4 djece. Žive skromno, ali sretno. A najsretniji su kada drugima mogu pomoći. Zato se rado odazivaju na humanitarne akcije. Da, u Zagrebu vidim ljude prolaze kod drva. Niko ni nasmija, razumijete. Imaju po 2-3 auta u stanu. Ja nemam, zet me vozi, živim. Najsretnija sam osoba u svemiru. Na kraju Tadin recept za sretan život. Volite, molite, pomažite drugima, smijte se i trčite.